Ja vas pozdravljam u ime našeg Gospodina Isusa Krista. Dobar dan i Božji blagoslov. Jako je lijepo biti s vama. I donesem pozdrave iz Zagreba, gdje Petra i ja trenutno služimo već 5 godina u Zagrebu. I nama se čini da nismo tako dugo već u Zagrebu. Prije smo bili u Slavoniji, ali eto, sad smo u Zagrebu i naš pastor Ratko Medan je trebao doći s nama, čak i propovijedati, ali nažalost on je primijetio prije tjedan dana da su njihove putovnice istekle, pa nisu mogli doći s nama. On je trebao tu biti, ali eto, ja ću biti s vama danas i meni je privilegija uvijek otvoriti riječ i propovijedati i slušati Gospode zajedno. Evo, kao što čujete, ja ću propovijedati na hrvatskom. Ja sam pitao, možda je bolje na engleskom, ali oni su preporučili da bude na hrvatskom. Ja se nadam da razumijete. To je moj drugi jezik, tako da vjerojatno neće biti prekomplicirano. Možete slobodno otvoriti vaše Biblije u knjizi Tužaljke i za minutu, dvije ćemo to pročitati zajedno na prekmorskom jeziku, ali prije toga jedno pitanje. Koji je vaš najveći strah? Koji je vaš najveći strah? Sad znam da piše u Bibliji puno puta da se ne trebamo bojati i to stoji. Jel? Zbog sigurnosti koju imamo u Kristu ne bi se trebali bojati. A još uvijek svi mi imamo svoje strahove. Jer život na zemlji nije sigurno. Jel? To vidimo kroz pandemije koja je bila prisutna oko nas zadnje nekoliko godina. To vidimo zbog rata koji je sad u zemlji koja je bila mirna zemlja prije nekoliko mjeseci. Jel? Život na zemlji nije siguran. I zato pitam, koji je vaš najveći strah? I ako vas pitam, onda bi bilo pošteno da ja kažem možda koji je moj najveći strah. I tko god me dobro pozna, zna da je moj život dosta dobar. Znam da nisam objektivan, ali s obzirom na siromaštvo koje postoji u svijetu, moguće bolesti koje bih mogao imati i različite poteškoće u kojima se mnogi nalaze, živim relativno dobar život. Imam ženu koja me voli, imamo 5 djece, svi smo mi zdravi i prema hrvatskoj uzrečici, ne znam da li je isto ovdje, ali prema hrvatskoj uzrečici najbitnije su stvari o nama istina, samo da smo zdravi i živi. Jel? Ali ne samo to, nego imamo mjesto za živjeti, stignemo platiti račune, imamo materijalne stvari, više nego što je potrebno. Moji roditelji su živi i zdravi. Do sada u životu nisam bio u krizi. Nisam izgubio prijatelje zbog smrti. Nikakva katastrofa nije mi se dogodila. I sad, znam da to neće trajati zauvijek. Kao što sam već spomenuo, život na zemlji uključuje smrt, bol, gubitak. Ovakav život neće trajati zauvijek. I moj strah nije toliko da će se nešto loše dogoditi, jer znam da hoće, ali moj najveći strah je ovo. Moj najveći strah je da će se sve odjednom srušiti. Da će biti neka velika kriza. Ne želim to ni opisati jer je to strašno. Ali kao što je Job morao trpjeti, izgubio je sve odjednom. Sjećate li se što je rekao poslije toga? Job ovako kaže: snašlo me ono od čega sam strepio, stiglo me ono čega sam se plašio. Nemam ni spokoja ni odmora, previše sam uznemiren da predahnem. I ono što Job opisuje ili nešto slično to je moj najveći strah, da budem iskren. Zar se ne mi brinemo svi zbog toga? Možda. Možda ne bismo rekli da je to strah, ali ponekad razmišljamo o tome.
Iako naši životi nisu savršeni, iako možda već sada patimo, razmišljamo o tome što ako izgubimo i ono što sada imam, što ako se dogodi ono čega smo se najviše bojali, kao što je Job rekao. Možemo pročitati tekst koji smo već pjevali danas i koji smo već molili danas. To je Tužaljke 3, 22 do 25. I ja bih pozvao možda Samuela ili Suzi da pročitamo tekst naprijed. Možemo. Od 22 do 25. Da. Žalostnike su dao. Dobrota Gospodova je, da nismo popolnoma pokončani, da njegovo usmiljenje ni prenehalo. Nova je vsako jutro, velika je tvoja zvestoba. Gospod je moj delež, pravi moja duša, zato imam upanje vanj. Gospod je dober tistim, ki upajo vanj, duši, ki ga išče. Hvala. Ja ću to još jednom na hrvatskom. Božja ljubav nikad ne prestaje. Nema kraja njegovoj milosti. One se obnavljaju svako jutro, jer je Božja vjernost velika. Stoga moja duša kaže, Bog je meni sve, zato ću ga čekati. Bog je dobar onima koji ga iščekuju i svima koji za njim tragaju. Ja bih se pomolio. Gospode, kao što smo već pjevali, kao što smo molili već i kao što smo sad pročitali, ti jesi dobar Bog. Tvoja je vjernost velika. Nema kraja tvoje milosti, one se obnavljaju svako jutro. Hvala ti, Gospode, što si ti veliki, dobar i vjeran Bog. Ja te molim danas da ovo poruka, da tvoja riječ bude nama ohrabrenje. U Isusovo ime. Amen. Amen. Što je ovdje kontekst? Bilo bi dobro opet, ako imate svoje Biblije, da otvorite u knjizi Tužaljke. Jer vidimo da se knjige zove Tužaljke. Jel? Ali ovi stihovi koji smo sad pročitali ne zvuče baš tužno. Jel? Što se događa u ovoj knjizi? Zašto je ovaj tekst ovdje? Pa situacija je u Jeruzalemu 587. godine prije Krista doslovno bila katastrofalna. Slobodno otvorite prvo poglavlje Tužaljke, jer vrlo je moguće da je Jeremija pisac ove knjige i zato ova knjiga je odmah poslije Jeremije. I on opisuje situaciju u 1.1. Kaže ovako, strašno je što napuštena leži prijestolnica, a bila je puno stanovnika. Sada je jadna kao udovica, a nekada se isticala među narodima. Grad koji je jednom bio najveći na svijetu, u kojem se nalazio tron Davida, sada je potpuno u ruševinama. Ljudi koji su tamo živjeli uglavnom su otišli u izgnanstvo ili u ropstvo. Pobjedili su oni koji su bili protiv Izraela, protiv Jeruzalema. A zašto? 1.8 kaže da je to zbog toga što je Juda teško sagriješila. Ljudi koji su tamo su sami krivi. 18. stih kaže da je Bog potpuno u pravu kada je uništio grad. Dalje, Jeremija kaže da nema nikoga tko ga može utješiti. Svi su starješine i svećenici umrli, nema tko više pomoći. Jeremija vrlo slikovito objašnjava kakva je situacija ondje. I on također izlaže svoje jadikovanje na vrlo slikovit način. Prva dva poglavlja, možete provjeriti, imaju 22 stiha, zar ne? Čak i 4. i 5. poglavlje. A 3. poglavlje ima 66. Jel?
Ono što Jeremija radi ovdje je da uzima svako slovo hebrejska abeceda i počinje svaki redak sljedećim slovom. A u 3. poglavlju svaka 3 stiha počinju slovom abecedom. Kao da pisac povećava cijelu sliku ovdje. Zašto je ova knjiga tako napisana? Osim što je vrlo poetska, Jeruzalem je iskusio potpuno uništenje. Od A do Ž Jeruzalem pati. Ne može biti gore. Potpuni kaos, potpuna katastrofa. I Jeremija u 3. poglavlju opisuje kako se on osjeća. U 4. stihu on je kao Job. Kaže ovako, meso i kožu mi je istrošio, kosti slomio, opkolio me i okružio gorčinom i nevoljom. Gledajte kako opisuje Boga u 10. retku. Kao medvjed iz zasjede, poput skrivenog lava, odvukao me s puta, rastrgao i ostavio bespomoćna. Vidite, Jeremiji Bog nije utjeha u ovoj situaciji. Bog nije spasitelj u ovoj situaciji. On se ne osjeća kao da je Bog spasitelj. On je kao neprijatelj. Jer njegov narod je griješio protiv Boga. Oni su bili buntovni. Oni su se potpuno protivili Bogu. I zato Jeremija može reći u 15. do 18. retke u 3. poglavlju. Gorčinom me nasitio i pelinom napojio. Zube mi je razbio na šljunak, bacio me u prašinu. Moja duša izgubila je mir. Zaboravio sam što je sreća. Zato sam rekao, nestala mi je snaga i sve čemu sam se nadao od Boga. On je izgubio nadu. I jedan razlog zašto imam strah koji sam ranije opisao je zato što sam razgovarao sa ljudima koji su izgubili nadu. Znam ljude koji su patili. Čuo sam riječi, ja više nemam nadu. Znam ljude koji su počinili samoubojstvo i nisu vidjeli razlog živjeti više. I ovo što pisac opisuje nije nepoznato ni u našem vremenu, ni u našoj zemlji. I ako nisu izgubili nadu, ima puno ljudi koji se mogu poistovjetiti s ovim riječima. Mnogi traže razlog da nastave dalje živjeti. Mnogi traže smisao života. Za mnoge kršćanstvo ne nudi jednostavne odgovore. I zato je važno reći da Jeruzalem nije bio obnovljen nakon ove tužaljke. Jeremija nije napravio čudo. Nije sve bilo u redu nakon što su ove riječi bile napisane. Nehemije će doći više od 100 godina kasnije da bi obnovio grad, kao što znamo, ali čak to nije bilo baš nešto. Ono što pisac tužaljki ima za reći nije uopće promijenilo materijalnu situaciju u Jeruzalemu. Situacija se uopće nije promijenila. I moja poruka danas neće promijeniti situaciju u kojoj se nalazimo. To mi nije ni cilj. Ali nešto se ipak promijenilo kod pisca. Hajde da vidimo što. 3:18 do 21. To je tekst odmah prije našega teksta danas. Zato sam rekao, nestala mi je snaga i sve čemu se nadao od Boga. Sjećam se svoje nevolje i lutanja, pelina i otrova. Sjećam se dobro i duša mi je potištena. Ali ovo dozivam u sjećanje i zato se nadam. Što se promijenilo kod njega? Pisac je dozivao u sjećanje. On se nečega sjetio. Autor se prisjetio istine koju je već znao. I zbog toga, zbog znanja koje je dozvao u sjećanje, njegov se cijeli stav promijenio. Što je to od čega se sjetio? Božja ljubav nikad ne prestaje. Na engleskom je the steadfast love of the Lord never ceases. I što je ta steadfast love
ili Božja ljubav. To na hebrejskom je hesed. Možda ste već čuli ovu riječ. Ja mislim da je možda najvažnija riječ u Starom Zavjetu. Hesed. Što je hesed? Božja postojana savezna ljubav. To je ta ljubav koja je puna milosti. To je ta ljubav koja podiže ponizne, koja brine za slabe, koja je neprekidna, nikad ne prestaje. Hesed nikad ne prestaje. Hesed je ljubav koju je Bog ponovno pokazao Izraelu, jer Hesed je vjerne svome obećanju. Stoga je suvišno reći da Bože Hesed nikad ne prestaje. Hesed po definicije ne prestaje. A ne samo to, nego pisac kaže da nema kraja njegovoj milosti. Ona se obnavlja svako jutro. I možda smo ovo čuli previše puta da bismo mogli potpuno razumjeti. Ali koliko nas na kraju dan osjećamo kao da smo jedva preživjeli. Jel? Koliko nas se dani ostavljaju slomljenima, pretučenima i jedva se nadamo. Jel? I to je ok. Bilo je dovoljno milost za taj dan, a sutra će stići nova opskrba. Jel? Nova zaliha milosti. Jučerašnja milost nije dovoljna za danas. Njegova se milost obnavlja svako jutro. Božja ljubav nikad ne prestaje. Izvor neće presušiti nikada. Svako jutro je pun. Samo idi duboko zagrabi. I zato pisac kaže, stoga moja duša, kaže Bog, je meni sve. I zato ću ga čekati. Prvi dio našega teksta danas opisuje Boga. Ja, Bože, hesed, ljubav nikad ne prestaje, njegova je vjernost velika. Imamo istinu o Bogu u prvom dijelu. I to je istina bez obzira na to jesu li zidovi srušene ili ne. Bože, hesed postoji bez obzira je li Job najbogatiji čovjek na zemlji ili sjedi sam i pati. Njegova vjernost postoji bez obzira na moju situaciju. I kao ono mjesto koje volite na moru možda. Vi ga ne vidite sada, ali to mjesto je još uvijek tamo u 3. mjesecu kao što je tamo u 8. mjesecu. Ja? Možda vi niste tamo prisutni, ali mjesto je isto. Njegova vjernost postoji bez obzira na našoj situaciji. Ali ono što se dogodilo u ovom slučaju jest da se pisac sjetio činjenica da je Božja vjernost vječna i to ga motivira. Prvi dio opisuje Boga, drugi dio pokazuje reakciju čovjeka. A u sredini vidimo razlog zašto čovjek tako reagira. 24. stih. Jer Bog je meni sve. Ili u drugim prijevodima Bog je moj dio. Engleska prijevod jest the Lord is my portion. Ili drugi engleski prijevod kaže the Lord is all I need. Sve što ja trebam. I prvi put kada je ova riječ koja se prevodi kao dio ili portion korištena u Starom Zavjetu je kada Bog daje upute Aronu u brojevima. Sjećate li se da je svako pleme dobilo svoj dio zemlje, zar ne? A što su Leviti dobili? Koje zemlje su oni dobili? Ništa. Oni ništa nisu dobili i Bog kaže ovu Aronu, ti nećeš dobiti nasljedstvo u njihovoj zemlji, niti ćeš imati vlastičkog udjela s njima, a ovo je ključno. Ja sam tvoj dio i tvoje nasljedstvo među Izraelcima. Nisu imali zemlju. Nisu imali nasljedstvo. I to je pozadinu za ovu riječ i u stvari ove izjave da je Bog moj dio. Ili Bog je meni sve. Pisac tužaljki više nije imao zemlju. Više nije imao nasljedstvo. Nije imao ništa. Ali mogao je reći Bog je meni sve. Možemo li mi to reći sa pisom danas? Bog je meni sve.
Ovo je ono što povezuje Boga i način kako ćemo reagirati na njega u različitim situacijama. Je li Gospod vama sve? I mislim da ako smo iskreni, ne znamo je li Gospod sve što trebamo dok ne dođemo do trenutka kad je On sve što imamo. Kao što pisac tužaljki nije znao je li Bog mu sve dok nije vidio svu ruševinu ispred sebe. I nije li to razlog zašto napadač želi iskušavati Joba? Jer je htio vidjeti bi li Job još uvijek bio poslušan Bogu ako izgubi sve ostalo. I dok je Job patio, imao je samo Boga, a Bog je sve što je trebao. Bog mu je bio sve. Zar nije to bila i situacija u pustini nakon što je Isus postio, pa ga je đavao kušao? Ja? Svaki put Isus odgovara Božjim riječima i to je sve što je imao i više od toga nije trebao. Otac mu je bio sve. Je li Gospod sve što ja trebam? Iskreno, ne znam. Nadam se da je. Nadam se da bi mi Bog bio sve što trebam ako bih bio pritisnut do kraja. Međutim, siguran sam da ne trebamo doći do te situacije da bi nam ovaj stih bio relevantan. Jer izjava Bog mi je sve trebali bismo reći na početku. Iako nismo sigurni, je li to istina? Volim citat iz C.S. Lewisa kada on priča o ljubavi prema bližnjem. Lewis kaže ovako: ne gubi vrijeme pitajući se voliš li bližnjega, ponašaj se kao da ga voliš. Čim to učinimo, otkrivamo jednu od velikih tajni. Kad se ponašaš kao da nekoga voliš, počet ćeš ga voljeti. Uvjeren sam da je ovaj princip istinit i u drugim područjima života. Ja? Na primjer, kada se ponašamo kao da je Bog nama sve. Kako se ponašamo kao da je Bog nama sve? I to je točno što pisac odmah odgovara u našem tekstu danas. Bog je meni sve, zato ću ga čekati. Bog je dobar onima koji ga iščekuju i svima koji za njim tragaju. Tako trebamo reagirati. Jel? I tako trebamo živjeti. Traženje i čekanje. Riječ koju pisac koristi u 25. stihu je žudjeti. Jel? Bog je dobar onima koji za njim žude. Adoniram Judson je bio sin pastora, rođen krajem 18. stoljeća u Massachusettsu, u SAD-u. Bio je briljantan student koji je sa 16 godina počeo studirati na Brown University, ali dok je studirao odbacio je kršćansku vjeru. Njegovo obraćenje je priča sama za sebe, ali želim se usredotočiti na njegovu odluku da ide u Indiju, pa zatim u Burmu kao misionar. Dok se pripremio ići u Indiju, Adoniram je upoznao Anu. Ona se također tada pripremila za misiju i nakon mjesec dana Adoniram je odlučio od njezinog tata tražiti dozvolu da je oženi. Ovako je napisao pismo njezinu ocu. Sada vas moram pitati, možete li pristati na rastanak od svoje kćeri početkom idućeg proljeća, da je više ne vidite na ovom svijetu? Možete li pristati na njezin odlazak i podvrgavanje nevoljama i patnjama misionarskog života? Možete li pristati na njezino izlaganje opasnostima oceana, kobnom utjecaju južne klime Indije, na svaku vrstu patnje i nevolja, do degradacije, vrijeđanja, progona i možda nasilne smrti? A njezin je otac, nevjerojatno, rekao da ona može donijeti vlastitu odluku. Ona je ovako opisala svoju reakciju u pismu prijateljici. Ona kaže ovako:
Odlučila sam se odreći svih svojih blagodati i uživanja ovdje. Žrtvovati svoju naklonost rodbini i prijateljima i otići tamo gdje će Bog u svojoj providnosti vidjeti da je prikladno da me postavi. Nepotrebno je reći da su se odlučili vjenčati, ali prije toga Adoniram je išao brodom u Englesku tražiti podršku od London Missionary Society-a i brod na kojem je plovio zauzeli su francuski brodovi i Adoniram je postao prvo zarobljenik na brodu, a zatim u Francuskoj. Na kraju je smatrao da je ova bila prava priprema za misionarski život. Adoniram i Ana su se nakon 2 godine čekanja vjenčali. I samo 14 dana poslije toga otplovili su za Indiju kao misionari. Godinu dana kasnije su odlučili ići u Burmu. I dok su bili na brodu, između Indije i Burme, njihova prva beba se rodila mrtva. U Burmi je druge dijete umrlo sa samo 17 mjeseci. I tada je Ann Judson ovako napisala: naša su se srca vezala za ovo dijete. Osjećali smo da je on naše zemaljsko sve. Ali Bog je vidio da nas treba podsjetiti na našu grešku i oduzeti nam naše jedino malo sve. Neka ne bude uzalud što je to učinio. Možemo li ga tako poboljšati da će on ostati pri ruci i reći dovoljno je. Ali Adoniramova žena je također uskoro umrla. Sve u svemu Burma je uzela živote 2 njegovih žena i 7 od 13 djece. Suradnik nakon suradnika također su umrli. On je patio od depresije i mnogobrojnih bolesti dok je boravio u Burmi 33 godina, gdje je učio jezik i prevodio cijelu Bibliju. Napravio je prvi rječnik i vodio je crkvu tamo sve dok sami Burmanci nisu počeli voditi crkvu. A danas postoje više od 3700 crkava u Burmi i više od 600,000 vjernike. Svi oni vode svoje podrijetlo od Adonirama Judsona. Adoniramu je Bog bio sve. Kršćanska vjera je sastavljena od ljudi za koje je Bog bio sve. I kršćanska vjera je zasnovana na osobi za koju je Bog sve. U Getsemanskom vrtu Isus je bio pred križem. On nije bio poput Joba, ni Jeremije, ni Adonirama Judsona. Da, Bog je za njih bio sve, ali oni nisu živjeli potpuno pravednim životom. Nisu živjeli u potpunoj poslušnosti. Nisu imali mogućnost osloniti se na sebe. Isus je znao za križ. Znao je da će patiti. Znao je da će popiti čašu Božjeg gnjeve. Znao je da će umrijeti. Razumio je bol koju će iskusiti. I još uvijek je rekao, ali neka ne bude kako ja želim, već kako ti želiš, Oče. I umro je. Dao je svoj život. Dao je sve za Boga. I ovo je temelj naše vjere. Osoba za koju je Bog sve i činjenica da je pokazao kako mu je Bog sve. Gledajte, ovo nije samo izjava. Nije samo nešto što ljudi kažu ili pjevaju ili misle u sebi, nego je to istina. I to je dokazano kroz živote ljudi koji slijede Isusa. Je li Gospod vama sve? Ako nije, tražite ga. Ako ne znate, tražite ga. Ako je sve u vašem životu, ako vam je Gospod sve, još uvijek tražite ga.
Jel? Nemojte čekati. Ali ako vam Bog nije sve, tražite ga danas. Tražite ga u vašoj sobi. Reci, Bože, želim biti poput tvog sina Isusa Krista. Želim biti kao Job. I ako se moj najveći strah obistini, da si ti sve što trebam. Da si ti moj dio. Da si ti dovoljan u mom životu. Želim biti kao Jeremija. Ako dođe do toga da je cijeli grad u ruševinama, želim da ti budeš meni sve. I možda je to nešto što ste već prije odlučili. Možda vam je Bog već sve što trebate. Možda je već vaš dio. Ali uzimate vrijeme danas i obnovite to. Bože, budi mi sve, budi moj cilj, neka bude tvoja volja u mom životu, neka ne bude kako ja želim, nego kako ti želiš u mom životu. I tražite ga, kao što srna žudi za vodu, Bože, moja duša žudi za tobom. Ili možda u stvari nije tako. Možemo reći onda, Bože, želim da bude tako, želim žudjeti za tobom. Želim da sve ove stvari oko mene bude kao sjena u odnosu na tebe. Jer Gospodin naš dio. Ovo je tekst na koji se stalno podsjećam u svom životu od kada smo se preselili u Zagreb, kao što sam rekao prije 5 godina. I mislim da je to zbog toga što se nesvjesno trebam podsjetiti da je Božja vjernost velika. Da se njegova milosti obnavljaju svako jutro i da je Božja ljubav, da njegova ljubav nikad ne prestaje. Ali nije samo zbog toga, nego i to vidim u našoj crkvi. Svjestan sam da te istina u crkvi gdje mi idemo u Zagrebu. Podsjećam se na tu istinu zbog mnogih koje su oko mene. Ja? Kroz njihove strpljenje dok učim hrvatski jezik, kroz riječi ljubavi, kroz potpuno prihvaćanje od kada smo postali dio te crkve, ja vidim Božju vjernost. I to je to, zar ne? Božja vjerna ljubav se očituje kroz njegovu crkvu. To je baš prekrasna stvar. Njegova vjerna ljubav se očituje kroz njegovu crkvu. I to je moje ohrabrenje za nas danas. Ajde da tako nastavimo zajedno, bilo gdje se nalazi. Božja ljubav nikad ne prestaje, nema kraja njegovoj milosti, ona se obnavlja svako jutro, jer je Božja vjernost velika. Amen.